Vidi, ajmo, dođi ovdje, odi. Idemo ovdje, vidi, hop. Ajmo na drvo ovo, hop. To, bravo. Ma bravo, Beli. Ko je dobar pas, vidi ga kako si dobar. Jesi se umorio? Jesi se umorio, jel, Beli? Sada je žena, vidi. Da, sad ćemo mi pit vodu. Ajde, idemo, sjedni, ajde sjedni tu. Pašće. Neće, ajmo. Ajde. Ajde, hoćeš ovoga. Tako je to, vidi ga, on tu sada se, viš on je sad se izletao, istrčao se. Neka, hvala Bogu. Da, to mu je, ovo mu je baš dobro. Jel, Belko? Sad ću ti vode dati. Trebaš vode dati. Da, moramo da sad iz ruksaku da izvučem. A ćemo malo, ajde. Belko, ajde sjedni, idemo, ajde, sjest. Ajde, sjedni dole. Ajde, to. Vidiš ga kako on sjedi, vidiš kako je on dobro, pametan. Pametan, evo ga. Tako, bravo. Ajde. Opa. Ubijaju.